Dobro večer i dobrodošli poštovani gledatelji na početak emisije Dečko, dama i Ana. Ja sam Ana Brbora-Hum, a ovo moji gosti. Ponajprije proći ćemo kroz obilježavanje 40 godina galerije Klovićevi dvori. O tome govori njihov ravnatelj Antonio Picukarić. S nama će biti i akademski glazbenik, violinist, aranžer, producent Bruno Urlić. I evo, na početku emisije pozdravljam moga gosta, ravnatelja galerije Klovićevi dvori, Antonija Picukarića. Antonio, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, Ana. Evo, najavila sam na početku koji je povod našeg razgovora večeras. Naime, ove godine Klovićevi dvori, galerija Klovićevi dvori obilježava 40 godina postojanja. Rekla bih da ta kulturna ustanova sa svojim izložbama i sa drugim raznim programima je otvorila sigurno jedno novo poglavlje kulturnog života grada Zagreba, a bilo je to 1982. Vi nas povedite kroz povod. Pa jedna nesretna okolnost da veliki donator Hrvatske, gospodin Ante Topić Mimara, kad je naša zgrada sadašnja na Jezuitskom trgu dovršena, nije htio svoju zbirku zbog njegovih nekih osobnih razloga preseliti tu, na Gornji grad, pa taj jedan u stvari defekt ili jedan problem je doveo do toga da je Zagreb, Hrvatska dobila jedan veliki galerijski prazan prostor na našu sreću, koji nas je onda obvezivao i moje prethodnike, a na kraju krajeva i mene, da se stalno rade jedna za druga izložbe, da se te izložbe dobro promišljaju, da se prezentiraju i produciraju na sasvim drugačiji način nego što je to bilo tada navika. Evo i danas vi razgovarate sa mnom. 40 godina nije puno za neku instituciju, nije puno ni za mene. Ja ne bih imao ništa protiv da imam 40. Ali kroz tih 40 godina galerija je uspjela postaviti i prikazati publici preko 1500 izložbi. Neki što većih, što manjih. Međutim, ono vrlo, vrlo impresivan meni subjektivno broj, ali po odazivu i po broju publike mislim stvarno da je u tih 40 godina milijuni ljudi, što Zagrepčana, što Hrvata, što ljudi iz cijele regije, je posjetilo Gornji grad i galeriju Klovićevi dvori. Spominjete svoje prethodnike, naime, mijenjali su se ravnatelji, dakako. Prvi sa najdužim stažem bio je gospodin Ante Sorić i on je zapravo krenuo u tim počecima i stvorio je taj jedan prostor čija je djelatnost odredila Zagreb kao jedno vodeće kulturno središte toga vremena. Malo ću vas ispraviti, samo tijekom izgradnje imali smo još jednog ravnatelja, da ga ne propustim, gospodina Šimića. Međutim, pravi programski ravnatelj koji je napravio od galerije Klovićevi dvori ono što mi danas jesmo je gospodin Ante Sorić, koji je bio vizionar, koji je bio marketinški menadžer, koji je bio menadžer u svakom pogledu, koji je počeo na sasvim drugi način promišljati što je to uopće i kultura, što su izložbe, što bi publika htjela vidjeti. Pa su tu od brojnih raznih popratnih događanja i uz izložbu, te suveniri, marketing, sponzori, TV, intervjui, direktna otvorenja HRT-a tada. To je bilo velik šok tada za cijelu regiju, tada smo bili potpuno u drugoj državi. Međutim, te sve stvari trudimo se mi dan danas i baštinimo to njegovo nasljeđe i trudimo se promišljati kako bi to bilo što bolje. I sad opet sasvim subjektivno, ali dosta smo zadovoljni našim radom, ali to je publika na to da procijeni da li radimo dobro ili ne. Ali evo, ja bih ovom prilikom rekla, kroz to dugo razdoblje tih 40 godina obnovljene su neke teme, velike teme nacionalne povijesti, umjetnosti, organizirane dakako atraktivne retrospektive velikih majstora hrvatskog slikarstva, naravno i međunarodne izložbe, ali ne samo izložbe, dakle kada govorimo i ovim drugim nekim vašim programima i manifestacijama, tu su Zagrebačke ljetne večeri, smotre folklora, adventi, festival svjetla. Pa i brojne još druge. Da, ima i puno, naravno. Mi se trudimo, opet velim, taj prazan prostor nas obvezuje da se stalno nešto događa. Da, pa to što ste nabrojali, mi cijelo ljeto imamo različite glazbenu umjetnost, scensku umjetnost, trudimo se imati ples, sad radimo neku novu suradnju sa HNK,
Uglavnom, mi smo postali nezaobilazno mjesto, ja se nadam i trudim se, kroz cijelu godinu. I trudimo se da nikad nismo prazni, ne samo ni zbog publike, nego i nama jako teško hodati tim praznim hodnicima bez publike. Inače, Antonio, povodom proslave ove 40. obljetnice galerije u svibnju je održana izložba grafičke mape Ukrajinska rapsodija. Mapa se sastoji naravno od grafičkih listova, ali naših poznatih autora, sve na temu Ukrajine i onih teških događanja u toj zemlji, ali vi ste ovdje sve to pripremili nekih otprilike 2 mjeseca nakon rata u Ukrajini. Prva stvar, mi smo htjeli napraviti, kad smo promišljali kako da napravimo mi obilježavanje te 40. godišnje, shvatili smo da mi u stvari najbolje radimo izložbe. Pa smo odlučili to naše obilježavanje proslaviti ono što se veli radno. I nažalost je trenutak bio te velike tragedije Ukrajine. I onda zajedno i na inicijativu gospodina Bože Biškupića, Edicije Biškupić, koji je napravio grafičku mapu sa tekstovima Luke Paljetka i Tarasa Ševčenka, najpoznatijeg ukrajinskog pjesnika, kao nekakav, oni vode jedan dijalog. 14 naših umjetnika je napravilo svoj doživljavanje i Ukrajine i njihovog tog problema i strašne tragedije koju smo mi onda odlučili darovati njihovim galerijama i muzejima, tako da je publika koja je došla kod nas nije dobila samo koktel ili nešto, nego dobili su stvarno jednu vrlo vrijednu, vrlo aktualnu izložbu i naravno onda smo uz to imali to naše obilježavanje, tako da sam bio jako zadovoljan da nije ostalo samo na koktelima i na šampancima, jer mi smo navikli, stvarno volimo raditi izložbe i radimo to dugi niz godina, evo 40 već. Pa evo. Vi ste osobno, inače, ako se ne varam, u drugom mandatu sada ravnatelja, to je nekih otprilike 7 godina i zaista ste sa svojim znanjem, radom, iskustvom učinili da ova galerija postane prepoznatljiva i dalje, da postane relevantna ne samo na ovim našim prostorima, nego i van naših granica. Ovdje bih spomenula izložbu, iako bi nam trebalo jako puno da prođemo nekoliko. Da. Mi smo večeras odlučili 3 izložbe. Evo, pa ćemo ovom prilikom proći kroz izložbu Izazov moderne Zagreb Beč oko 1900. Pa znači, ja sam prvo kadar još od gospodina Sorića, pa sam radio pod gospodina Festinija, gospođe Kusin, gospođe Marina Viculin. Znači, imao sam dobre učitelje, ne samo da sam vidio kako bi trebalo, nego sam ponekad vidio i možda stvari koje ne bih htio primjenjivati. Da, oprostite, dugo ste vi 30 godina u sam toj u galeriji. Ustanovi, vodio ali ste sam ravnatelj da. Već 7 godina ipak. I mi smo odlučili taj naš koncept koji je bio i dosta i dobar tim velikim stranim blockbusterima malo promijeniti pa pokušati raditi nekakve izložbe od kojih na kraju i nešto ostaje i za širu zajednicu i ta publikacija da može biti publikacija kao dio za fakultet recimo filozofije, povijesti i umjetnosti pa pokušavamo te velike gradove iz naše te srednje Europe vratiti naše umjetnike i pokazati ih u onom krugu i svjetlu u kojem su oni bili dok su radili, tipa Bukovac, tipa Meštrović i naši najveći svi drugih ini slikari koji su bili zvijezde tada srednje Europe. Nažalost, to bi danas nije slučaj, pa smo tako imali i na inicijativu gospođe Kraševac, gospođe Vugrinec, izložbu Zagreb Beč koja je polučila ogroman uspjeh u Hrvatskoj, što je bilo vrlo teško uopće doprijeti do tih velikih muzeja koji su nas doživljavali samo kao neku instituciju iz Hrvatske koja bi od njih potvrdila sliku i Klimta. Međutim, kad smo se mi prezentirali na pravi način kod njih i kad su oni vidjeli da je taj koncept puno, puno širi od posuđivanja slike, da je tu pokazano i slikarstvo, i kiparstvo, i arhitektura, i primijenjena umjetnost, kako su uticali naši umjetnici, kako je na njih uticao recimo Klimt na Bukovca, ali i kako su naši umjetnici uticali na njihove, onda su oni odlučili, dobili želju da takvu izložbu, naravno malo modificiranu, pokažemo u Bečkom Belvederu, gdje je posjetilo 80.000 posjetitelja koji, naglašavam, nisu Hrvati, nisu iz Hrvatske. Možda da nam kažete čija su djela tu bila izložena?
Pa od njihovih. Bilo dovoljno da vam velim da je naš Klimt visio u Belvederu uz njihovog... da je Klimt visio uz Bukovca na jednom zidu. Da je tu bio i Kršinić, da je bilo razni slikari i kipari najveći. I Meštrović. Svi smo pokazali u pravom svjetlu u okruženju u kojoj oni pripadaju. Ali ovo je bio jedan, ja bih rekla, rijedak susret sa remek dijelima umjetnosti Zagreba i Beča na prelazu stoljeća, ali sad ste to i rekli zapravo, ovaj projekt ukazuje i na vrijednost hrvatske likovne baštine u okviru evropske kulture. Pa naša misija je da tu naše vrednote i našu kulturu pokažemo što više na mjestu gdje bi ona i trebala biti. Znači, zapadna i srednja Europa, u tom krugu su oni i radili. Mi se osjećamo pripadnost iz toga, međutim, naša kultura još nije dovoljno poznata, mada mi mislimo da je, kad vi kažete Meštrović, da je to opće poznat umjetnik u cijeloj Europi, međutim, nažalost, to nije tako, mi se trudimo to promijeniti. Tako da imamo po koncepciji, nakon te izložbe Zagreb-Beč, samo ću spomenuti da smo imali veliku izložbu Art et Virtus Hrvatska-Mađarska, pa je bio njihov opet Bukovac uz njihovog najvećeg Munkačija. Za par godina pripremamo izložbu sad Zagreb-Prag, gdje je puno Hrvata išlo u Prag na rad. Njihovi su bili studenti isto, uticali su i naši umjetnici na njihove, njihove na naše, pa će to, ja vjerujem, isto biti zanimljivo hrvatskoj publici. A ipak nešto nakon tih izložba ostane, ne samo publikacija, nego i ljudi znaju da smo mi, ovi posjetitelji izložbe, da smo bili mi jedan veliki dio tog srednjoevropskog civilizacijskog i onda i umjetničkog kruga. Proći ćemo u nastavku razgovora i kroz izložbu remek djela iz muzeja Picasso Pariz. Prvi put takva u Hrvatskoj. Bilo je prikazano nekih više od 50 slika umjetničkih tog velikog slikara 20. stoljeća. Doduše znamo da Pablo Picasso nije bio samo veliki slikar, on je bio kipar i grafičar. Kako ste ušli zapravo u to jedan ne baš lak pothvat? Najteža stvar je, evo, meni kao ravnatelju, generalno mislim, prezentirati se na pravi način našim kolegama u Europi. I moram podsjetiti da je prije te izložbe smo mi postavili jednu izložbu koja se zvala Picasso i Dora Maar, koja je podrijetlom s ovih. I kad su gospoda iz Pariza, iz njihovog nacionalnog muzeja u Parizu, vidjeli da mi ipak smo dosta... imamo puno iskustva, da imamo resurse, da to na potpuno i drugačiji način. Onda su nam dali povjerenje i ovdje smo prikazali izložbu iz njihovog nacionalnog muzeja Picassa u Parizu, stvarno remek djela. Moram reći da je to izložba koja je imala skoro najveći posjet u ovom nakon drevne Kine, koja je ipak rađena u jednoj drugoj državi sa puno više eventualnih posjetitelja, da je imalo preko 130.000 prodanih ulaznica, da je bila vrlo zahtjevna financijski. Međutim, evo, to je kao ne, mi smo u tom uspjeli i dan danas se o tome priča. E, to sam vas htjela pitati, pisalo se o tome, naravno, da je to bila najskuplja izložba u povijesti galerije. Kako ste se onda tu snalazili? Moram reći, dosta teško. Znači, imali smo velik broj milijone kuna od prodanih ulaznica. Sponzori su naravno reagirali jako dobro na ime Picasso. Tako da smo uspjeli tu izložbu zatvoriti i da 130.000 što Zagrećana, što Hrvata, što ljudi iz regije ipak ima prigodu vidjeti na našem prvu galeriji Klovit na Gornjem gradu remek djela Picassa, a da na kraju mi ne budemo u dugu. Međutim, evo, velim, sad smo mi malo i promijenilo se vremena i okolnosti, tako da je naša koncepcija da pače, da mi bi vrlo rado ugostili ili ćemo ugostiti i druga remek djela svjetske i europske likovne scene. Međutim, sad smo dali fokus na tome što su to Hrvati radili vani, kakve su to silnice utjecale na njih, ko je na njih utjecao, na koga su utjecali oni. I ipak da se ta imena hrvatskih velikih umjetnika spominje ne samo u literaturi, nego i u svijesti zapadno ili srednjoevropskih muzeja i posjetitelja. Bilo je tu do duše izloženo, osim umjetničkih dijela, umjetničkih slika, i fotografija, dokumenata, dakle, jedno bogatstvo različitosti, ja bih rekla, jedna kreativnost u svim fazama Picassova umjetničkog djelovanja.
Pa mi se trudimo kao galerija, imamo malo drugačiji pristup uvijek. Ja sam radio 20 godina u marketingu, direktorica programa, doktorica Vugrinec je bila moja kolegica koja je vodila PR, pa se trudimo malo gledati, neću reći širu sliku, i trudimo se da toj publici damo malo više uzbuđenja osim samo toga da im pokažemo slike. Tako da su naše publika jako voli vidjeti memorabilije, recimo, ne znam, od nekih predmete osobne, od Picassa, Bukovca, oko toga napraviti malu priču, prikazati njega ne samo kao umjetnika i kao čovjeka kroz cijeli njihov od djetinjstva do duboke dobi. I trudimo se da je svaka soba malo uzbudljivija, cijela izložba, da je jednako zanimljiva i stručnoj javnosti, a i široj, bakama, sunucima, cijele obitelji dolaze. Ja se nadam da su lijepo i kvalitetno proveli vrijeme, da su vidjeli lijepa djela, neka koja su znala, još bitnije ona koja nisu. I sigurno jedan izuzetan projekt, ja bih rekla, između dviju država, Hrvatske i Francuske. Pa po meni je, i mi se i dan danas surađujemo s kolegama iz Pariza koje smo upoznali kroz te dvije izložbe. Sad imamo i kolege u Budimpešti, kolege u Beču. Evo sad, a konto tih, neću reći uspjeha, dobro organiziranih izložbi, puno nam je lakše sad, recimo, organiziramo takvu izložbu u Pragu, tako da imamo puno partnera koji već za nas znaju i znaju ovako se prezentiraju i naprave neku produkciju zajedno s nama, da će to biti uspješno i njima i nama. Spomenut ćemo u ovom razgovoru izložbu Drevna kineska kultura, prikazana je negdje u počecima galerije i to na ideju, po ideji tadašnje delegacije koja je gostovala ovdje u Zagrebu. Ta izložba je zapravo jedan bio pogled u osebujni svijet kineskih intelektualaca. Da. Moram napomenuti da su ta prva kineska delegacija koja je tada bila još ne iza željezne zavjese, to je bilo negdje daleko Kina, došla pogled prvu izložbu sakralne tematike na taj način prezentirana, to je bila riznica Zagrebačke katedrale, godinu prije toga. I onda su oni došli na ideju da po prvi put Kina izađe iz toj azijsko-istočnog željeznog bloka i da se prezentira njima tada, neću reći na zapadu, ali sasvim sigurno u srednjoj Europi. I onda je ta izložba bila ogroman uspjeh, sasvim nešto novo. Uz nju je bilo ogroman merchandising, bilo je mnoštvo suvenira. To je, ljudi su bili i Hrvati, a i cijela ta regija, da ne velim država, su bili željni svjetskih nekakvih atrakcija. Na našu sreću to su bile kulturne, gdje je bila izvrsna izložba, privukla je preko 500.000 posjetitelja, tako da nam je to uvijek referenca za nešto što bi mi htjeli i ponoviti. Tu je bilo izloženo, ako se sjećam, nekih 160 ili čak više drevnih predmeta, pa bili razno raznih. Da. Mislim, i sad recimo u 21. stoljeću u današnjoj vojnici od terakote u Kini su to svjetska atrakcija. Gdje god da ih postavite, imate more ljudi. Sad vi zamislite tadašnju državu, 84. To je, svi živi su pohrli, to je stvarno bila vrlo vrijedna izložba i Kinezi, s obzirom da im je to bilo prvo predstavljanje tada u Europi, su se potrudili i dali eksponate koje bi sad vrlo teško ih bilo doći do njih. Inače, njihovi intelektualci dijele se, to sam pročitala, po vještinama. Ne znam, to su sviranje citre, igranje šaha, slikarstvo, pa poezija, vino, cvijeće, čaj. I te vještine zapravo izražavaju misli i osjećaje. Da. Pa Kina je vrlo, vrlo zanimljiva zemlja, zemlja s 5000 godina kulture. Recimo, mi smo prije par godina imali drevne kineske učenjake. To je bila je prikazana uglavnom kaligrafija, što kod nas mi bi htjeli da se ipak to malo više pogleda. Da ljudi u stvari nauče što je to, jer nama to ispadne samo kao pisanje tušem ili perom po papiru. Gdje je to puno više, to je to u stvari filozofija života. I da je ta kaligrafija, ako već uzmemo primjer, a mogli bi bilo koji iz Kine, puno više od crte po papiru, da je to stvarno životna jedna filozofija i cijelo životno učenje da bi vi došli pa povukli jednu crtu. Nije to samo crta. I taj dio je mene kod Kine fascinira, ali ne samo i mene, nego i brojne posjetitelje koje na spomen Kine
uvijek u pravilu dođu u galeriju i uvijek je dobro posjećeno. Recite nam, Antonio, sigurna sam da već sada pripremate i nove izložbe, zanimljive, atraktivne, pa u kojim ste sada obavezama? Pa evo, prva sad na redu, spomenut ću samo par, je zbirka Đure Kokše, jedan cjelovit prikaz njegovog djelovanja i njegove zbirke, to bi trebalo biti negdje u prosincu. U proljeće veliku retrospektivu Otona Ivekovića, mnoštvo djela, neke po prvi put prikazane na cijeloj etaži i možda glavnu izložbu druge godine, barem meni najatraktivniju, obilježavanje 140. godišnjice rođenja Ivana Meštrovića, gdje će biti na tri etaže pokaženo zajedno sa galerijama Ivana Meštrovića jedan presjek rada, najbolja dijela od Meštrovića, gdje ćemo pokušati posuditi neka dijela iz Amerike koja još nije naša publika imala priliku vidjeti, pa iz Engleske, iz Lica, iz Srbije, oni imaju ogromnu kolekciju, pogotovo mramora, tako da će to biti za nešto što ne samo ljubitelji kulture, nego mislim svi Zagrepčani teško mogu izbjeći i ne pogledati. Kada govorite o toj posudbi slika, dakle kad tako velike izložbe organizirate iz drugih zemalja, to nije lako. Kako to uspijete izorganizirati? Moja mama meni uvijek govorila, kaj si ti umoran, radiš u galeriji. Da, međutim, vi, to vam je jedan ogroman, što birokratski, što tehnički, u svakom pogledu ogroman i vrlo skup, težak posao, gdje vi morate prvo doći u poziciju da vama neko posudi umjetnine, pa pristat na sve njegove uvjete što se tiče od osiguravajućih društava, premija za te ogromne njihove vrijednosti procijenjene. Znači, transporta, tehnike, ambalažiranja, karga, avionskog, brodskog, kamionskog, sva papire i dokumentaciju iza zemlje puno teže koje nisu u Europskoj uniji. Recimo sad na Meštrović imate i Srbiju i Englesku i SAD koji nisu dio, pa i tu papirologija puno teža. Morate imati, uz njih idu i pratitelji, pa smo to dnevnice, hoteli. Vrlo, vrlo, vrlo zahtjevan posao, ali mi smo po meni najverzirani, imamo jako puno iskustva, imamo odličnu tehničku službu koja radi i za potrebe Ministarstva kulture za inozemstva i za grad kad se treba nešto postaviti u inozemstvu ili dostaviti, ili recimo apokseomena, možda najvrijedniji naš artefakt koji imamo, odvesti u Ameriku, to u pravilu radi tehnička služba Galerije Klovićevi dvori. Mi imamo puno iskustva u produkciji, imamo vrhunske stručnjake za određeno područje. Ako i nemamo, angažiramo one koji su po našem mišljenju najstručniji, najrelevantniji za neku od tih tema. Evo, i to je jedan recept za sada, za uspjeh. Puno je tu posla, rada, odgovornosti, sve to skupa je vrlo zahtjevno, ali ja vjerujem da vi možete, budući da organizirate zbilja atraktivne izložbe i uopće sve te programe, danas nakon skoro, rekli smo, 7 godina koliko ste ravnatelj ove galerije, pa na neki način možete biti zadovoljni. Imate ekipu dobru i to je važno. Pazite, meni je galerija, stvarno nije floskula, ja sam u toj galeriji od dečka, sam danas već čovjek u ozbiljnim godinama, to je bio dio mog života, mog odrastanja. Ja tu ne samo galeriju, nego ovaj posao, mislim da sam privilegiran da to mogu obavljati, jer to ima puno i kreative, ima puno lijepi ljudi, lijepe slike, lijepe skulpture, lijepi prostori, tako da u tom i dan danas jako uživam. Teško je, s obzirom na ova bremenita i zahtjevna vremena i nedostatak svega i neizvjesnost i COVID. Moram napomenuti da mi nijedan dan nismo bili zatvoreni ni zbog potresa, ni zbog COVID-a. Radili smo, imali smo, samo da spomenem, izložbu Bukovca s preko 50.000 posjetitelja koji su morali pokazati COVID potvrdu, dezinfekciju, pridržavanje razmaka, nošenje maski. Znači, i te teške stvari smo, kad vi napravite dobar projekt, dobru izložbu, publika dođe. A vama je naravno zadovoljstvo kad vidite jednu masu ljudi da ide prema galeriji Klovićevi dvori. Pa najgora, najstrašnija stvar meni u mom poslu je kad dođete u hodnike koji su prazni. Da ja spomenem da mi imamo 1000 kvadrata na 4 etaže samo u galeriji Klovićevi dvori. Naša je i Kula Lotrščak i ona galerija Ljubića Stanaza što je Gradec.
strašno je da radite u galeriji koja je prazna. Evo, mi radimo sve da tako ne bude. Antonio, mi ćemo i dalje odlaziti na vaše nove, zanimljive, atraktivne izložbe i druge programe u Klovićeve dvore. Preostaje mi, budući da nam je termin u minutaži određen, evo nas na kraju razgovora. Zaista vam hvala što ste bili s nama večeras i do neke sljedeće prilike, do neke nove, atraktivne izložbe. Hvala vam lijepa. Hvala vama što ste me pozvali. Gledate emisiju Dečko, dama, Jana. U nastavku vodimo vas u svijet glazbe. Dolazi nam akademski glazbenik, violinist, producent, aranžer Bruno Urlić. U razgovor uvode nas glazbene note pjesme Dan po dan. A slušamo zagrebačku grupu Mavikan. Dan po dan nestajaće dio mene. Dan po dan nestajaće dio nas. Dan po dan sjećanje na tebe pene. Bliži se dan kad više neću ti prepoznat glas. Bruno, dobro večer i drago mi je da ste došli. Dobro večer i vama i pozdrav vašim gledateljima. Hvala na pozivu. Evo, počeli smo razgovor s pjesmom Dan po dan. To je vaš autorski singl jer tu potpisujete glazbu, tekste i aranžman. A čuli smo u izvedbi zagrebačke grupe Mavikan koja se evo sada nakon jedne rekla bih diskografske pauze ili mirovanja vratila na našu scenu. Pripremate i novi album i ova pjesma Dan po dan naći će se na tom albumu. Da, Dan po dan bi u stvari trebala biti naslovni single sa albuma koji pripremamo već duže vrijeme. U principu zadnji album smo izdali 2014. I od tada stalno nešto radimo, više koncertno, manje izdavački, jer u principu toj glazbi nije nužno toliko često izdavati albume, a mi smo se nekako bazirali na koncertnim promocijama. I sada u stvari pjevačica Sakin Modrenja i ja uz naš bend pokušavamo spremiti što atraktivniji repertoar za novi CD i tu smo negdje već pri kraju. Inače Mavikan znači plava krv, je li tako? Jeste. Vi njegujete jedan, ja bih tako rekla, lagani prizvuk etna i džeza i spajate tradicionalno sa modernim. Vi ste pokrenuli ovaj sastav? Pa ideja je nastala znači od pjevačice i mene u principu i još neki ljudi su prije bili s nama, međutim došlo je do određenih kadrovskih promjena. U stvari naša ideja je da njegujemo zvuk, kako sam ja rođen iz Sarajlija, onda taj zvuk u stvari Stevdalink i malo tih pjesama koje su nekada bile važne za čitav prostor, znači od Indeksa preko Adanke Stojaković, preko Bijelog dugmeta i nešto našeg autorskog repertoara. I onda smo to nekako obličili u jednu jazzy svirku i etno prizvuk i to je nekakav naš trademark. Evo, kažete da ste rođeni Sarajlija, da, rođeni ste u Sarajevu, ali već dugo sa stalnom adresom u Zagrebu. Imate zbilja bogat i zanimljiv taj vaš profesionalni put, ali isto tako fokusirali ste se i na samo obrazovanje. Malo nas povedite tim putovanjem. Pa dobro, ja kako sam došao iz glazbene obitelji, u mojoj obitelji je bilo ipak nekakva stvar općeg odgoja da se glazbeno obrazujem kad sam već izabrao taj smjer. Kako su moji bili članovi Narodnog pozorišta, kazališta u Sarajevu i moj rođeni brat koji isto se bavi sviranjem violine, nekako je bilo neminovno da se ja s tim bavim i počeo sam znači nižu srednju školu u Sarajevu i u ratu me je zateklo početak studija i 2-3 godine sam ostao u Sarajevu, međutim situacija nikako nije išla na dobro i nije se vidio kraj.
I uz pomoć toga što sam bio kao u mladim godinama član Sarajevske filharmonije, uspjeli smo na poziv nekakvih talijanskih menadžera nakon jednog sjajnog koncerta sa Zubin Mehtom u Sarajevu u kojem smo izveli Mozartov rekvijem. Pozvali su nas na turneju u Italiji, s koje se ja, nažalost, ili na sreću nisam vratio i uz neke moje veze i neko moje ono porijeklo, kako su moji iz Makarskog primorja porijeklom, sam uspio dobiti hrvatsko državljanstvo i nastavio sam studij u Zagrebu i završio ga. Ali ovdje ste studirali i diplomirali violinu, moramo to reći, na muzičkoj akademiji. Prešao sam na drugu godinu u Zagrebu i kod profesora Vinka Fabrisa sam završio 98. studij violine. I to je bio moj skoro pa kraj bavljenja ozbiljnom glazbom. Ostavili ste traga do duše i kao član kultnog sarajevskog rock benda Zabranjeno pušenje. O tome možda i okrenulo priču. U stvari, oni su se meni pojavili na trećoj godini faksa, dok sam ja bio onako u nekoj formativnoj fazi. Dok sam još, kao reklo bi se, mislio o klasici kao nekakvom životnom pozivu, oni su se pojavili, pošto znao sam neke ljude iz tog kruga i rekli su da im dođem gostovati na nekom obljetničkom, povratničkom koncertu. I kao, bit ćeš ovu subotu u Zagrebu, u OTV Domu je bio koncert i onda su me sljedeći vikend opet pozvali i onda su me sljedeći vikend opet pozvali, tako sam svirao kroz 7,5 godina preko 500 koncerta. Snima. Ali bili ste i član Gypsy Jazz kvarteta gdje ste, mislim, nekih 15 godina surađivali sa virtuozom na gitari, ja bih rekla, Damirom Kukuruzovićem. Pa ne samo, znači mi smo startali 2005. kada je Damir napravio jazz klub u Sisku, Sisija jazz klub, to u biti bio godinama jedini jazz klub. I mi, kako smo se znali iz prijašnjih života, on je tada svirao u Soul Fingersima, ja sam bio u Zabranjenom pušenju, smo odlučili napraviti nešto skupa i to nekako je paralelno sa odlaskom iz Zabranjenog pušenja se dogodilo i od 2005. kako je krenuo klub, tako smo i napravili taj kvartet i napravili smo stvarno puno, puno dobrih stvari, no nažalost Damirova prerana smrt prije dvije godine nas je ušokirala i gotovo nas je dovela do toga da se prestane baviti s tim, da bendi, ostatak benda i ja, možda da se uopće više ne bavimo s tim, od silnog šoka i od silne nevjerice šta nam se u stvari da je korona uzela jednog takvog umjetnika, jednu takvu ono moralnu i svakakvu i glazbenu i kulturnu gromadu. Bila je to naravno posljedica COVID-a, ali nažalost, za vas jedno lijepo iskustvo, jedna suradnja krasna sa Damirom. Ma to je bilo fenomenalno iskustvo, pogotovo nas dvojica smo i vršnjaci bili, super smo se slagali u svakom pogledu i užasno smo puno svirali. Kroz taj naš 15-godišnji rad smo u tom gypsy jazzu, znači muzici koju je napravio Django Reinhardt, smo praktički upoznali gotovo sve relevantne baštinike te glazbe, poput Stokela Rosenberga, Robin Nolana, Vavau Adlera, Angela Debara, Ludovic Bera, ne mogu ni nabrojati sve te ljude koji su u stvari svirali i snimali s nama i mi smo napravili 4 CD-a, u stvari CD koji ćete kasnije predstaviti je bio kruna naše karijere u stvari i dogodio se njegov, završili smo ga nekoliko dana prije nego što je Damir otišao. Evo, kad ste kod toga, možemo to reći, o tome. U izdanju Menarta. Evo, pokazat ću prvo, to je CD Smile. CD i LP, znači postoji i ploča koju sad nemamo trenutno kod sebe, ali htjeli smo da taj naš rad ovjekovićimo na više načina, kao što su CD i LP, što nije svako, pogotovo u džezu nije baš lako izdati ploču, ali naš izdavač Menart je shvatio da se radi o jednom stvarno hvale vrijednom projektu i dali su nam priliku da dobijemo i to izdanje. Ali i Damir je govorio da je ovaj projekt njemu bila jedna kruna na tom njegovom profesionalnom putu. Ma kako i ne bi, zato što je u stvari na tom CD-u imamo prvo fantastične ljude s kojima smo surađivali, kao što je Paulus Schaefer, to je naš jedan prijatelj iz Nizozemske, izvrstan jedan gypsy jazz gitarista, Robin Nolan također, jedna perjanica iz Nizozemske. Imamo još sarajevskog pijanistu Sinana Limanovića, a na pjesmi koju ćemo čuti kasnije smo se čak Damir i ja odlučili zapivati. To je pjesma Djevojko mala, čuće vaši gledatelji. Da, Djevojko kasnije mala koja se nalazi na ovom CD-u, ali da. Sjećaju se ova nešto možda starija generacija da su tu pjesmu davno prije 40 godina da, snimila grupa tada popularna Idoli. Absolutno, da, grupa Idoli su snimili, a pjesma čak je još i starija, dolazi iz 60-ih, iz filma Ljubav i moda
u kojoj je pjevao tadašnji poznati glumac Đuza Stojljković. Inače, u ovom spotu kojeg ćemo čuti kasnije, jer ste već vi počeli o tome razgovarati, vi ste glavni vokal, je li tako? Potpisujete aranžman? Da. Damir i ja smo napravili aranžman. Ja sam producent albuma, glazbeni producent. Aranžirali smo ga skupa, a uz pomoć redateljice Vladimire Spindler smo, ajmo reći, ostvarili želju Damirove obitelji, pogotovo njegove supruge Marijane, koja je htjela napraviti jednu uspomenu na taj, na tu pjesmu i na taj cijeli album, jer mislili smo da treba još nešto reći nakon što se to sve izdogađalo. I u spotu, znači, su kadrovi iz Siska, kadrovi sa Kupe koje je Damir jako volio, i pojavljuje se dosta njegovih fotografija i snimke u spotu, tako da je vrijedna uspomena za nas. U toj vašoj karijeri dugo, izbilja ste puno nastupali, snimali, pisali aranžmane, bavili se produkcijom sa mnogim našim poznatim izvođačima. Ja bih u ovom razgovoru izdvojila vašu suradnju sa Masimom Savićem. Zašto? Jer ste vi član već 10 godina njegovog pratećeg benda. Jeste, imao sam sreću da mi se Masim obrati 2013. dogodila se situacija u kojem je on imao prostor u bendu u kojem je trebao jedan solo instrument. Ja sam par puta bio kod njega na zamjeni, on je skužio nekakve moje valjda kvalitete i u principu nismo znali da će to trajati ovako dugo, ali evo sada već surađujem skoro 10 godina s njim i stvarno mi je zadovoljstvo, jer je to, ako postoji ono, u ovom poslu jedan dobar šef, onda bih rekao da je on taj. Naravno, ja vjerujem da je sa Masimom lijepo surađivati. Pa lijepo je sa svake strane, ali ono, naglašavam i tu ljudsku stranu, jer je stvarno jedan ono, prvo veliki umjetnik, dobar i pravedan čovjek i publika ga stvarno voli i cijeni. Mi ćemo sada zajedno krenuti u susret njegovom najnovijoj pjesmi pod nazivom Zamisli. Dobro. U ovom spotu vi svirate violinu. U ovoj pjesmi sam ja snimio violinu, a ideja kad su mene zvali u spotu je u principu da Masimu i glumici Barbari Noli, koja glumi u spotu, dam nekakve osnovne naznake kako se drže instrumenti i da oni glume, mi glumimo jedan glazbeni trio, gudački trio u tom spotu, u njihovoj toj nekoj kao ljubavnoj priči, ja sam kao neki ono mladi profesor. Dakle, Masimo Savić i Zamisli. Zamisli, da. Naivno čuvam dane, odavno odbrojane, naivno gledam kako lišće nikako da se preda. Dani ko suhe grane, odavno odrezane, al nikom ja ne dam da na njih staje, da na njih sjeda. Zamisli, jedan od listova sam ti. Jednom ću ovu krošnju napustiti. Zamisli, vjetar zamrsi planove kao grane i kao list s drveta padne. Dijelim dane na pogrešne i prave, i proljeću treba jesen da svu paletu boja iznese. Inače, tema ove pjesme je trajanje života, prolaznost vremena, čovjekove radosti, to kaže Masimo o tome. Jedna ljudska, jedna životna priča i tema. Pa jedna, rekao bih čak, ono, realistična, malo i tužna priča. To je inače jedna od posljednjih pjesama pokojnog Rajka Dojmića, velikog kompozitora, koju je na kraju na želju Rajkove supruge su Ivan Dečak i Masimo dovršili i napravili su jednu fora pjesmu, i mislim da će biti dobar uvod u koncert koji Masimo priprema u Zagrebačkoj areni 5. i 11.
Dakle, nažalost, ja bih rekla, Rajko Dujmić nije uspio je za života završiti. Napravio je to, kao što kažete, Ivan Dečak, jer Rajko je ostao sigurno zapamćen kod svih nas sa jednim bogatim svojim opusom pjesama koje su nastale davno, a i dan danas ih vrlo rado slušamo. Ma da, to je jedan majstor svog zanata koji je ono stvarno ostavio za sebe nevjerovatan pečat i ja mislim da je Massimo bio jako sretan. Jer ne znam, mislim da kroz karijer nije imao njegove pjesme i ovo je bila prilika da na njegovu želju dobije i obradi takvu jednu stvar. Inače, vi ste u ovoj pjesmi dali obol svirajući violinu. Da, da, da. Da, ono koliko imaju potrebu aranžere za violinom, obično se onda ja angažiram oko toga. Vi inače imate status slobodnog umjetnika, do sada ste dobili mnoge nagrade, priznanja. Možda je najbolje da nam vi izdvojite koja je baš vama draga. Pa dobro, nisu to sad neke pretjerane nagrade, mislim svaka je uvijek dobro došla i svaka nekako da malo duši zadovoljstvo kad se dobije. Zadnja koju sam dobio i koju stvarno jako cijenim je nagrada status, koja se dobila za nekakvu zasluge u 2021. sam dobio u kategoriji ostale instrumenti kao violinista i mislim da je to nešto što mi ono, što mi je falilo definitivno. Ali nju daje Hrvatska glazbena unija, da, jel? Da, znači dodjeljuje struka, što znači da su kolege uvidjeli da sam neki vrag napravio, to pogotovo to je zezno, to je korona godine koja nije baš bila jako kreativna i ljudi su malo radili, ja sam se stvarno trudio. Što kroz Massima, što kroz moju suradnju sa Zoranom Predinom, također slovenskim kantautorom, što kroz moje navedene već bendove. Sam uspio nekakvog traga ostaviti, to je primjećeno srećom od struke. Ali Bruno, kad kažem da imate već do sada jednu bogatu karijeru, mislim na to jer ste sudjelovali u gotovo, ne znam, 200 raznih albuma, u bezbroj pjesama, jako puno koncerata. Dakle, stignete sve. Zašto to kažem? Rekli smo na početku, svirate i vodite grupu Mavikan. Evo, i također i grupu Damira Kukuruzovića. Da. Također i makedonski zbor orkestra Zerzijski, pa 7-8, koji sam isto važan. Kako vi to sve pa gledajte, treba, uspijete organizirati? Ja mislim da je za jednog umjetnika zdravo da se ne fokusira samo na jednu stvar. Mislim, ako si fakat neki frontman, onda se teško možeš multiplicirati, raditi 5 raznih stvari. Ali ako si član nekog benda, mislim da se moraš ostvariti na nekom svom polju i da negdje pokažeš onu glazbu koja ti možda u principu i najbolje leži, jer nismo svi u principu se školovali za pop i rock, odnosno barem ja nisam, znači dečki recimo iz benda većinom nisu, većinom su samo uki ili su prolazili nekakve tečajeve, radionice i dalje. Ja sam ipak odradio jako puno škole i čuo sam puno raznih glazbi i mislim da bi ono i za moj nekakav habitus i aranžerski i producentski bilo uvijek korisno se malo proširiti. Iako smo malo prije rekli, a to ćemo na kraju razgovora čuti, pjesmu Djevojko mala u obradi naravno, ali još bih vas samo malo pitala o tome, vi ste nakon Damirove smrti nastavili rad sa grupom Damirov Django grupa. Mi smo se prvo, znači u tom svom šoku smo porazgovarali sa Damirovom obitelji i porazgovarali smo između sebe da li bi bilo u stvari uopće simpatično nastaviti nešto što je on u stvari prije svih njegovo, kako se i sam bend zove po njegovom imenu, i on je stvarno živio taj svoj džez sve te godine i s druge strane stati s tim bilo bi možda nepošteno prema svemu tome i jednostavno bi bilo šteta ugasiti nešto što je toliko trajalo, nešto je bilo toliko živo. I odlučili smo se nastaviti na sreću vrlo brzo nakon što se ta odluka dogodila. Nas je naš Zoran Predin zovno na jedan koncert i to je bilo također usred korone u proljeće 2021. je bio davno dogovoren koncert pjesama Arsena Dedića. Mi smo radili na projektu skupa Damir i ja, na projektu Zoran pjeva Arsena. I bio je već dogovoren taj koncert u Cankarijevom domu i mi smo bili prinuđeni u stvari se zbrojati i odraditi taj dogovoreni nastup. I kad smo vidjeli da u stvari stvar ide, smo
kažem, evo, uz ovaj dogovor s njegovom obitelji ipak nastavili. Do sada smo radili jako puno koncerata, pogotovo su recimo bili lijepi koncerti na njegov rođendan 28. prošle godine u Sisku, gdje je izašao, gdje je bila promocija tog albuma, također u Rovinju koji je on jako volio. I onda smo nastavili promociju u stvari na mjestima gdje smo zajedno već s njim bili i dobijamo dosta poziva i na druge pozornice, tako da evo izgleda da ćemo još neko vrijeme, barem još neko vrijeme nastaviti. Ali lijepo je to da ste imali podršku od Damirove supruge. Pa ona je s njim to živjela, znači oni su bili jedan kreativni tim koji je stvarno to, ona je jako puno pomagala nama oko koncerata, kako je ona iz kazališnog svijeta, znači ona je imala puno tih kontakata i bilo je, kada neko njeguje kulturu, onda ne želi da se kultura ugasi. Mislim da je to možda najgora stvar. Nažalost, evo, ugasio se taj jazz klub koji je u stvari bio njihov mezimac, njihovo dijete, ali to jednostavno nije moglo zbog potresa. Jednostavno bila, ta zgrada je postala neuvjetna, a i ona bez njegove energije nije više to. Dobro li na zadovoljstvo vaše publike, dobro je da nastavljate s tim koncertima? Pa evo, izgleda da je. Izgleda da je. Radimo tu kombinaciju koncerata, što naših solo, što tih koncerata Zoran pjeva Arsena. I čini se da, kažem vam, evo, trenutačno imamo nekoliko opet nastupa u najavi. Sad ćemo biti u Karlovcu za par dana, pa ćemo ići u Novi Sad sa Zoranom, pa ćemo još ići u Kutini, imamo koncert sa Zoranom, tako da se to nekako nastavlja i možda ćemo, navodno ćemo uskoro i u Zagrebu imati koncert u Kulturnom centru Travno u 10. i 11. mjesecu, gdje smo u stvari imali zadnji koncert sa Damirom. Tako da evo, priča za sad ide dalje. Inače, kada govorimo o ovoj pjesmi Djevojko mala, prva verzija je bila Ljubav i moda, jel? Da, Ljubav i moda je taj film, to je znači crno-bijeli spot, mogu ljudi koje zanima kako je ta pjesma nastajala i evoluirala, mogu je popratiti kroz decenije. Znači, ona je stara već preko 60 godina. Evo, možemo još jednom pokazati, dakle, ovaj CD Smile. Da. Evo, nek naši gledatelji vide. CD je inače kreativno djelo Igora Kelčeca, dizajnera, a spot potpisuje Vladimira Spindler. Znači, Bruno, vratio se život glazbenika nakon onih svih problema od COVID-a, pandemije, potresa i ne znam čega sve. Da, 2022. je donijela opet nekako kontrolirani, onako sa malom figom u džepu, malo se svi bojimo, ali evo, koncerti se događaju, najave se događaju. Izgleda ćemo nekako pobijediti, valjda neće biti nekih drugih problema. Valjda će ovo u Ukrajini stati konačno. Da. Da možemo razmišljati na drugi način malo. Ali dobro, hoću reći, dobro da ste se vratili na scenu, na pozornicu, dakle da ponovo imate taj kontakt sa publikom, jer to je za glazbenika, ja mislim, važno. I glazbenici, i glumci, i sva vrsta umjetnosti, mislim da se mora pokazati, jer ako stoji zatvorena doma, nikakve koristi od toga. Bruno, evo, nekako su mi ove minute razgovora brzo prolazile, moram priznati. Mi smo sada na kraju razgovora. Puno vam hvala što ste bili moj gost večeras i za kraj slušamo naravno pjesmu Djevojko mala. Hvala i vama što ste nas sjetili. Evo, pozdrav svim vašim gledateljima i uživajte u pjesmu. I evo nas na kraju emisije, poštovani gledatelji. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav. Djevojko mala, pjesmo moga.